gdje su posmrtni ostaci još gotovo 1000 žrtava genocida. Posljednja masovna grobnica pronađena je 200 km od Srebrenice. Koliko su bitna priznanja i jesu li važna samo porodicama žrtava? Kako negiranje genocida utječe na žrtve, ali i društvo koje ga negira? 28 godina od genocida nad Bošnjacima u Srebrenici na Al Jazeera.